Tijekom vikenda evidentirano je 22 kaznena djela. 17 su ih počinjena na štetu imovine, većinom krađe ili teške krađe. 21 kazneno djelo općeg kriminaliteta, jedno kazneno djelo gospodarskog kriminaliteta. U strukturi općeg kriminaliteta 17 kaznenih djela su na štetu imovine i to je 11 kaznenih djela krađe, 5 kaznenih djela teške krađe i jedno kazneno djelo oštećenja tuđe stvari. U području prometa evidentirano je 13 prometnih nesreća, 5 ih je rezultiralo materijalnom štetom, dok je u 7 prometnih nesreća bilo ozlijeđenih osoba. 6 osoba zadobilo je teže ozljede, dok je 16 osoba lakše ozlijeđeno. Pored toga, jutros je evidentirana prometna nesreća sa smrtno stradalom osobom, oko 1 km od naselja Stari Perkovci. Danas, 27. srpnja, oko 1 sat poslije polnoći, na kolniku lokalne ceste oko 1 km sjeverno od naselja Stari Perkovci dogodila se prometna nesreća u kojoj je jedna osoba smrtno stradala. Cestom od Starih prema Novim Perkovcima kretao se osobni automobil đakovačkih registracija. Njim je upravljao 21-godišnjak s područja Đakova. On je naletio na 29-godišnjaka iz Novih Perkovaca koji je iz do sad nepoznatih razloga ležao na dijelu kolnika uslijed čega je došlo do prelaska vozila preko njegovog tijela. Pregledom na mjestu nesreće tijela pregaženog dežurna liječnica Zavod za hitnu medicinu Brodsko-posavske županije utvrdila je da je 29-godišnjak smrtno stradao, odnosno preminuo, a na mjestu nesreće obavljene očevi koje je vodila županijska državna odvjetnica uz asistenciju policijskih službenika. Kod mladog vozača provjerom na alkotest nije utvrđena prisutnost alkohola. A od njega su izuzeti uzorci krvi radi analize na alkohol. Nad tijelom preminulog na odjelu patologije opće bolnice u Slavonskom Brodu biti će obavljena obdukcija kako bi se utvrdile sve okolnosti nastupanja smrtnih posljedica kao i druge okolnosti temeljem koje će se donijeti točna kvalifikacija ovog događaja. Tijekom vikenda evidentirana su i 4 prekršaja remećenja javnog reda i mira i 1 prekršaj zlouporabe droga. Izdvojili smo jedan prekršaj vezano za zlouporabu droga. Tijekom vikenda policijski službenici su kod 20-godišnjaka Slavonskog Broda pronašli i oduzeli oko 12 grama suhe biljne tvari za koju se preliminarnim testom na opojne droge dobila pozitivna reakcija na opojnu drogu tipa marihuana. Zbog prekršaja zlouporabe opojnih droga, policija će protiv 20-godišnjaka prekršajnom sudu u Slavonskom Brodu dostaviti optužni prijedlog.